Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjem videu govorit ćemo o jednoj popularnoj i jako zabavnoj lutrijskoj igri, a riječ je o srećkama grebalicama. Vjerujem da ste mnogi već čuli za njih, pa čak ih i isprobali, ali za one koji nisu, recimo par riječi o njima. Srećke grebalice su vjerojatno najjednostavniji oblik lutrijskih igara, a igrači na raznim prodajnim mjestima mogu kupiti taj tip srećki. Primjerice, mogu ih kupiti u poslovnicama Hrvatske lutrije, na kioscima, benzinskim crpkama i u raznim trgovinama. Te srećke su u principu mali kartončići koji sadrže prekrivena polja koja je potrebno sastrugati kako bi se ona otkrila. Ovisno o pravilima srećke, kako bi igrač ostvario neki dobitak, mora u jednom redu, stupcu ili dijagonalno povezati iste simbole ili novčane iznose. Uz to, postoji srećke koje se ne grebu, već ih je potrebno samo otvoriti te unutra piše iznos koji je igrač osvojio ako ga je osvojio. Srećke se mogu igrati i online na stranicama Hrvatske lutrije, a cijene takozvanih e-srećki variraju od samo nekoliko centi pa do nekoliko eura. Uz to, ono što bi se moglo svidjeti mnogim igračima je da postoji demo verzije srećki, tako da se one mogu prvo isprobati prije nego što se odlučite igrati ih za stvarne novce. U online verzijama srećke mogu poput slot igara u kasinima imati i neke bonus značajke te razne druge, a za svaku e-srećku koju pokušate igrati online možete pronaći njezina pravila unutar same igre. Šanse za ostvarivanje nekog dobitka u srećkama mogu iznositi 1:5, 10, 15 i slično, što znači da su svakako puno veće nego u igrama kao loto, bingo i druge. Nadam se da ste u ovom videu saznali nešto o srećkama grebalicama, a ako želite znati još više o njima, kliknite na link u opisu videa koji će vas odvesti na jedan opširni tekst koji sam kreirao upravo o njima. Što se tiče ovog videa, to bi bilo to, a za više ovakvih i sličnih sadržaja se besplatno pretplatite na ovaj kanal. Pozdrav do idućeg videa.